Čuli smo i ministra financija Zdravka Marića, a mi smo se vratili u studio uživo. Meni se ovdje pridružio Davor Štern, bivši ministar gospodarstva. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala lijepa. Evo, gospodine Štern, što vi kažete o ovoj krizi koju uzrokuje koronavirus? Možemo li očekivati veliku svjetsku ekonomsku krizu, odnosno koje su vaše procjene? Kako će ova situacija se razvijati? Kriza je već nastupila. Vidimo da sve velike svjetske sile su svjesne toga što se događa. Svaka za sebe poduzima određene mjere. Evo, današnja vijest da je Kina ubacila u gospodarstvo 78 milijardi dolara iz svojih pričuva. Tako da pomogne kineskoj ekonomiji je upravo jedna stvar koja bi trebala biti nekakva misao vodilja svim zemljama na koji način se ponašati. Kod njih je ta kriza polako već završava, ali su svjesni su poslije ekonomskih posljedica. Jasno da mi nemamo te novce, ali uvjeren sam da postoji mehanizmi i načini da se u naše gospodarstvo isto tako ubaci određena količina sredstava. Ne samo moratori na ove poreze i ova davanja. Ovo što je premijer Plenković danas najavio. Da, svakako, to je dobra mjera, ali mislim da se treba ići dalje od toga. Mislite da HNB bi tu trebao? HNB bi apsolutno trebao reagirati. Mi imamo ogromne devizne pričuve koje ne služe ničemu. Stoje tamo. Mi u okviru EU čak i nemamo obaveze da to držimo. Mi imamo mogućnost još u krajnjoj liniji, sad ću reći nešto heretički, ali mislim da se to može koristiti, da se moglo koristiti u određenim situacijama, čak i u slučaju Agrokora kad se pojavio. Mi imamo mogućnost tiskanja vlastitog novca, mi još nismo u euru, mi imamo kunu i jasno u dogovoru sa EU uvijek možemo tražiti, obzirom na situaciju u zemlji, nekakav izuzetak da bi nam se dozvolilo povećati novčanu masu. Jasno da to izaziva inflaciju, ali je i to bolje nego situacija iz 2008. kad nismo bili spremni, pa je bio val predstečajnih nagodbi pa u kojima se svašta događalo. Svašta se događalo. Tamo je bilo i prevara, tamo je bilo svega. Mislim da to treba spriječiti. U ovom momentu treba biti čvrst, treba donijeti pravilne odluke, treba biti državnički nastrojen u odnosu na i privatni i javni sektor, jer osjećam već pomalo da će se pomagati javni sektor. Kao i uvijek, ne? Ne, treba. Pogotovo sad. Dobro, država je uvijek više zaštitnički raspoložena policiju, prema javnom sektoru i treba biti, kojoj donose glasove. Ali ovo nije ovo izvanredna situacija i tu treba biti država poštena prema svima i naći načina da se spriječi nekakva moguća kasnija posljedica, nekakvih stečajeva ili predstečajeva, da se reagira na vrijeme i da se nađe jedan mehanizam preko koga bi se pošteno, solidarno, odgovorno ponašali prema našim gospodarstvima. Da, pomogli ukupnom gospodarstvu. Dakle, vaši prijedlozi su prilično, neću reći radikalni, ali su čvrsti. Ja mislim da je situacija radikalna i zahtjeva radikalni dakle, pristup. Dakle, i tiskanje novca i smanjivanje ukoliko ovih deviznih rezervi. Ima potrebe za tim. Mm-hmm. Ali, ovo, gledajte, mi smo sad u fazi predsjedanja Evropskom unijom. To je dobro. Ima ministar Marić će predsjedati odboru za financije. Čujem drugi tjedan. Međutim, nemamo smetnuti suma da se EU nije mogla dogovoriti oko proračuna. Razlikovali su se u 0,2%. I budimo svjesni toga da EU nije jedinstvena. Ima zemalja koje su više stradale i koje su manje stradale. Teško da ćemo tu postići solidarnost svih zemalja sa ovim mjerama koje se moraju donositi, jer će neki imati o tome drugo mišljenje. Ja mislim da prvenstveno tu će trebati odigrati jednu ulogu državničku ponovo. Dakle, ako se sami ne pobrinemo za sebe i ne donesemo odluke za sebe brinuti unutar svog financijskog sustava. Da, i nastojati naše mišljenje proširiti na Evropsku uniju da bi postigli nekakvu solidarnost i jedinstvo u pristupu. Jasno da je Italija najviše pogođena, ali isto tako su pogođene i druge zemlje. Mi ćemo isto posljedično imati velike troškove i velike probleme u gospodarstvu. Moramo biti svjesni toga, pogotovo u sferi turizma i ostaloga. Moramo iznaći načina da svoju situaciju branimo pred Evropskom unijom i da prvenstveno vodimo računa o Hrvatskoj. Po vama, može li doći u pitanje isplata plaća i mirovina ako situacija bude doista eskalirala i ako se kriza baš zahukta na način da gospodarstvo stane i ne da bi smjelo. Ne bi smjelo. Mi smo država. Mi imamo mehanizam da se s time borimo. Mi imamo vlastitu valutu, mi imamo vlastite devizne rezerve, ali se to na vrijeme treba pokrenuti. Jer kad je, ako to već dođu firme u poteškoće i ne napravi se to na vrijeme, osmisli način na koji se to može spriječiti, onda će postati negativne posljedice koje će biti vrlo teško sanirati. Vi ste i naftni stručnjak. Kako će se ova kriza uzrokovana, dakle, koronavirusom odraziti na tržište energenata?
Za potrošača povoljno, jasno. Pala je cijena nafte, ovo što se danas čuje sa tržišta, sa nekakvim najavama Saudijske Arabije da će prodavati naftu po $25 barel je za naftnu industriju, potrošačku naftnu industriju, odlično. Međutim, za državu nije dobro jer će pasti prihodi sa naslova trošarina i odnosno trošarine su fiksne, ali bit će manja potrošnja vjerojatno radi zaustavljanja jednog cijelog ekonomskog ciklusa, ali po pitanju PDV-a i ostalih davanja koje dolaze kroz promet naftnih derivata, sigurno da će doći manji priljev u državnu blagajnu. Država će to imati. Država će to imati i to će se nadovezati i na ove isplate iz proračuna, odnosno proračunskog deficita i s tim moramo računati da proračunski deficit više ne moramo braniti na sve moguće načine, mora se to dozvoliti i ići napred sa jednom, ja bih rekao, nekako izuzetno liberalnom financijskom politikom koja će nam omogućiti da prebrodimo ovo stanje. Ovo što se sa naftom događa opet u svijetu je jedna, nazovimo ga tako, mala kataklizma, naftaška kataklizma, gdje će se puno toga poremetiti u lancu snabdijevanja, opskrbe, proizvodnje, istraživanja, jer nažalost uvijek nakon velikih padova cijena dolazi na naglih skokova cijena i na to se moramo s vremenom pripremiti. A to sve ima utjecaj na gospodarstvo, dakle na sve one koji koriste te energente. Dakle... Tako je. Za gospodarstvo će niža cijena biti dobra, za državu će dobro, dok ne biti manje do dobra, svijeta. Ali isto tako nakon što prođe ova bonanca cijenovna doći će do velikog skoka i na to se moramo unaprijed pripremiti. Hoće li to biti doista drastični skokovi u cijeni energenata, posebno nafte ili... Jel se to može sad cijeniti? Sad je došlo do drastičnog pada, ne? Prema tome, nakon drastičnog pada doće do velikog skoka, možda ne u prvo vrijeme, ali u situaciji niže cijene nafte smanjuju se istraživanje proizvodnja, onda će doći do određenih ekonomskih boljitaka tih zemalja koje su sad imale probleme u zastavljanju od industrijske proizvodnje, prvenstveno Kine, doće to povećane potražnje, povećana potražnja će povući za sobom povećanju cijenu, neće možda biti dovoljno nafte na tržištu da to zadovolji i onda bi mogle burze odigrati svoju ulogu, negativnu ulogu, pumpajući cijene prema gore i dogodit će se opet jedan ciklus. Ovo što se sad događa je, nažalost, jedna loša kompilacija nekoliko negativnih stvari koje se istovremeno događaju. Evo, moram vas prekinuti, moramo najaviti predsjednika Zorana Milanovića koji će na Pantovčaku dati izjavu isto vezano za ovu krizu uzrokovanu koronavirusom. Kakvih, odnosno nikakvih komentara na ovu temu, jer ipak, bez obzira što je to na kraju i političko pitanje, toliko je stručno i delikatno da se i struka oko njega razilazi, mišljenja nisu jedinstvena, tako da sam smatrao, smatram i dalje u stvari, da bi svojim intervencijama unio samo pomutnju, ali opet smatram svojom dužnošću da se oglasim, da nešto kažem, razgovaram sa premijerom, sa njegovim potpredsjednikom koji je na čelu stožera, informiran sam o svemu i mislim da do sada, ne znam hoću li upotrijebiti krivi izraz, nije napravljena ni jedna greška. A jesu li to pravi potezi, ukoliko nije napravljena ni jedna greška, da, to jesu pravi potezi. Pristup rješavanju ovog problema i nošenja sa ovim izazovom nije isti u svim državama. Čak neovisno o njihovom ekonomskom stupnju razvoja, tradiciji, kulturi epidemiologije i javnog zdravstva. Hoću reći da u ovoj cijeloj, za sada neugodno, ali nadam se ne i toliko nesretnoj priči, igra faktor sreće, isto tako. Jer kad vidimo što se događa, što se počelo događati u sjevernoj Italiji, a bojim se da nikada nećemo znati točno što se dogodilo i gdje je napravljen prvi propust, tako da će se i analize puno teže raditi, kad vidimo što se dogodilo u državi koja je toliko razvijena, bogata, koja ima takvu tradiciju, naročito taj njezin dio, onda vidimo da je faktor sreće jako važan, ali isto tako i permanentno djelovanje, analiziranje. Prema tome, evo ga, to je bila moja dužnost, pratit ću razvoj situacije i dalje i to je sve što mogu u ovom trenutku. Više od toga ne želim, jer mislim da mogu samo unijeti, kao što sam rekao, pomutnju. Damira Gregore, TRTL, na kojoj ste bazi u razgovoru sa premijerom, rekli ste da se čujete, je li to svakodnevno, je li to kad zasjeda stožer,
I mislite li da je dobro da je ovakva mjera, kad govorimo o školama i vrtićima, sada donesena, ili bi bilo bolje da je donesena i prije? Pa dao sam podršku i mislim da je dobro da je donesena sada. Nemate se, dakle, ni na koga jasno ugledati, da tako kažem. Dakle, morate preuzeti odgovornost. Nekoliko je razmišljanja u Europi. Ovisi od države do države. Kažem, te države nemaju zajednički nazivnik. Pa da kažemo, ovako razmišljaju najiskusniji i najbogatiji, ovako se ponašaju oni koji su nekakav srednji razred. Imate Veliku Britaniju koja ima jedan drugčiji pristup. Ovo je hrvatski pristup, on je na snazi od jučer i vjerujem da on ima svoju logiku. Jako je puno nepoznanica. Recimo, jedna od stvari koju bih ja ovdje istaknuo je nešto što zvuči malo grubo, a nisam čuo, ako sam propustio sam, nisam čuo da to itko koristi, a radi se o socijalnoj distanci, zato kažem da zvuči malo grubo, odnosno o društvenoj distanci koju kao naprosto osobe, kao fizička bića trebamo držati jedne prema drugima. Nismo na to navikli, nismo tako formirani, ne živimo takav život, naprosto ljudi će se morati, naročito u sljedeća dva tjedna, malo više povući u svoj nukleus, u obitelj, ići manje van. To se ne može potpuno zaustaviti, dakle ne možete ljude, ne vidim da je to itko pokušao, a kamoli uspio, pa ni Italija, baš zatvoriti u njihove kuće. Ali da, trebat ćemo se manje družiti i komunicirati sa drugim ljudima, sa nepoznatim ljudima, dakle sve ono što je izvan nekakvog našeg socijalnog i obiteljskog nukleusa. To je realnost. I u tom svjetlu ja gledam i potrebu nekih ljudi da se opskrbe namirnicama u malo većoj količini. Jer ako to neće učiniti, onda će morati češće izlaziti iz kuće. Prema tome je dobro da prva dva, tri dana nakupuju što je moguće više. To nije panika. To obično zvuči kao panika. U ovom slučaju, ako je cilj, odnosno sredstvo, da držimo socijalnu distancu, kažem gruba fraza, ali tako je, onda moramo stvoriti uvjete za nekakav život u zatvorenom, izoliranom, intimnom prostoru. Naravno, sa svim ograničenjima koja tu postoje. Dakle, nema totalnog zatvaranja u sebe. Ali da, socijalna distanca. Nažalost, tako je. Sljedeća dva tjedna, pa ćemo vidjeti. Andrija Jarak, Nova TV. Predsjedniče, rekli ste da pratite sve logično. Mislite li da postoji opasnost da to klizne u neku paniku? Ne, pa vidim da je Južna Koreja za sada, ovaj prvi proplamsaj, odnosno napad epidemije u tom slučaju, radi se o jednoj državi, uspješno riješila. Svašta se govori, svašta se piše, svašta se sluša i to iz izvora koje nemate razloga ne smatrati vjerodostojnima. Recimo, jutros gledam jednog profesora iz Hong Konga, titula ima od stoljeća sedmog, to je, dakle, grad, dio Kine koji se relativno uspješno nosi sa ovim problemom, gdje svi nose kiruške maske, gdje objašnjava da, eto, one ipak štite od virusa. Dakle, nakon što smo slušali tjednima i godinama da to nije tako, da one ne štite od virusa, nego samo štite pacijenta od kirurga tokom operacije, sada čujemo nešto drugo. Šta je istina? Dakle, je li istina ono što smo slušali do sada, što je temeljeno na godinama istraživanja mikrobiologije, dakle na egzaktnim pokazateljima, na kauzaciji, na uzročnosti, ili na pukoj korelaciji koju je jedan profesor uočio, a to je da svi nose maske, a sezona gripe je obične gripe i malo ljudi poboljeva od te obične gripe. Je li to dovoljno? Recimo, ja to smatram neodgovornom izjavom, odnosno neodgovornim uređivanjem, a dolazi s jedne televizije koja je najrigoroznija prema činjenicama. Dakle, svega se može čuti i ljudi lako potpadnu pod utjecaj. Dakle, još jednom reći ću, socijalna distanca, manje kontakata, ako je neki rođendan, bit će i sljedeće godine, nadam se da to moja obitelj neće prva prekršiti, i to je to za sada. Izvolite. Šime Vičević, Hrvatska radio televizija. Čuli smo evo jutros da će škola, odnosno nastava, biti obustavljena iduća dva tjedna. Smatrate da je taj period dobar, odnosno trebali ga produžiti? I kako biste ocijenili općenito tijek školske godine, s obzirom da znamo da je bio štrajk, sada će se nastava održavati na daljinu? Pa takva je godina. Jel sad baš trebalo sve biti kao što je bilo? Mislim da nije, ali sada
jest kako jest i već sam odgovorio gospođi Gregoret na to pitanje. A normalno kad ukinete nastavu, odnosno suspendirate nastavu u Istri, onda vas sljedeći dan, barem mene, zove jedno 10 ljudi iz Primorsko-goranske županije, jedno 5 načelnika koji pitaju, a kad će kod nas? To nije to panika, to je jedna lančana reakcija i mislim dakle da možemo gledati 2 tjedna unaprijed i nadati se, ne samo dakle nadati se u nekakvom vakumu neaktivnosti ili lijepih želja, nego radeći se, nadati se da će infekcija, odnosno epidemija, u našem slučaju, u globalnom slučaju pandemija, doći do neke točke zasićenosti i da će početi opadati. Dakle, da će se zaraziti i primati zarazu manje broj ljudi i sa skupa manje broj ljudi, to je to. Tako to obično ide. Kažem još jednom, jedan pristup ima Velika Britanija, zanimljivo, pomalo kao da je vrijeme blica, kao da je 40-a, kao da su napadi Luftwaffe u tijeku, dakle, njihov premijer poziva na krv, znoj i suze. To je to. Kod nas je drugčije. I za sada ja tome dajem podršku. Kad kažem za sada, ne znači da ću svaki dan čekat na grešku. Ne, to nisam radio ni do sada. Hvala. Evo, čuli smo predsjednika Zorana Milanovića u jednom zanimljivom obraćanju. On je zapravo dao podršku vladi Andreju Plenkoviću, rekao je da je zadovoljan svime što je do sad učinjeno i da on zapravo se tu ne želi miješati i uvoditi pomutnju. Što vi kažete, gospodine Štern, na ovaj istup? Uz ovaj umirujući dio čuli smo malo i neke osebujne opaske. Predsjednik kaže da po njemu nije panika ako ideš u dućan i kupuješ zalihe, nego to znači da idućeg dana nećeš izlaziti, neko ćeš biti na toj socijalnoj distanci. Da, sad nije dobro polemizirati s čovjekom koga nema, znate. Tako da, osobno mislim da nema mjesta stvaranju zaliha ni panike. Ali ono što je kroz redaka i zašto krvno i suze i pozicija 41. ili 40. Ovo je nekakav ružan scenarij mogućeg biološkog rata. Ja neću otvarati sad nekakvu teoriju zavjere šta se moglo dogoditi, ali kad sam ja još bio klinac pa smo učili ABH zaštiti u bivšoj Jugoslaviji, to je bilo atomsko-biološko-kemijski rat, ovaj virus i način na koji je postao i predviđanja Kunca koji je napisao 81. onu godinu gdje je predvidio da će ovo nastati u Wuhanu, nevjerovatno da je baš pogodio i mjesto i tip virusa i nazvao ga je koronavirusom i tako dalje. To je bilo dosta javno već u po različitim medijima objavljeno. Knjiga je 1981. godine. Ne ulazit ću u neke teorije zavjere, to nam se događa i mislim da se tu prema tome moramo postavljati na način kao što smo mi se znali postavljati Hrvati jedinstveno i zajedno u slučajevima kad smo bili napadnuti iz drugih izvora i u tako nedavnoj prošlosti. Odgovorno ponašanje, vodstvo koje zna šta čini, do sada smo vidjeli da su bili, pogotovo ovaj medicinski javni sektor je bio fenomenalan. Mislim da zaista je organizacijski to bilo da, dobro i provedeno i umirujuće su djelovali je, na ljude. I daje nam odgovor na to da li nam treba javno zdravstvo takvo kakvo je. Jer je sad se dokazalo da nemamo kliničku za zarazne bolesti. Zarazno nije reći, dobro reći, ljudi se onda bole, boje ići tamo da ne bi bili zaraženi. Infektološku kliniku i to da nije to tako dobro organizirano, da nisu tako kvalificirani ljudi na čelu tog zdravstvenog sustava i jedan ministar koji svojim nastupom svaki put donosi jedan umirujući ton, ali opet baziran na činjenicama. Mislim da smo tu dobili tu bitku i sad moramo se ponašati razumno, osjetljivo, socijalno osjetljivo i vjerujem da će to cijela ta priča brzo završiti, ali će se posljedice još dosta dugo osjećati, ono o čemu smo prije govorili. Pa je, i sami ste iznijeli te prognoze. Evo ovih dana u medijskom prostoru čujemo i ocjene. Ljudi kažu vrijeme će se brojati do koronavirusa i nakon njega. Mislite li da će to zaista, može li ovo biti kao velika depresija 30. godina prošlog stoljeća? Možemo li zaista tako duboko upasti u krizu, a poslije i u recesiju? Ako radi nastavi, svega? Može. I to na globalnoj razini, ne samo da, na hrvatskoj. O globalnoj razini, da. Mi smo došli do jedne točke, a cijelo vrijeme već se dugo to govori o tom, da svijetu treba na neki način neko resetiranje.
Moramo se vratiti nekim temeljnim vrijednostima. Cijeli taj razvoj i tehnologija, i interneta, svega onoga je promijenilo život svih nas. A zaboravili se nekakve osnovne vrijednosti i osnovni postulati prema kome bi se čovječanstvo trebalo ponašati. Ja ne tvrdim da bi to trebala biti sad nekakva revolucija, ali je to vrijeme da malo stanemo, da razmislimo na koji način hoćemo napred, na koji način mislimo dati prostora umjetnoj inteligenciji da upravlja našim životima. Jer čitam nekakve određene analize da recimo praćenje ovoga šta se događa preko Googla je puno kvalitetnije nego bilo kog zdravstvenog sustava, jer porukama preko Googla kad neko nekom javi da je bolestan, to se u nekom algoritmu Googla zbraje i onda se iz toga izvlače određeni zaključci o napredovanju tog nesretnog virusa i tako dalje. Tako da tu moraju ljudi koji su za to stručni, ja nisam, ali oni koji se bave informatičkom tehnologijom, koji se bave umjetnom inteligencijom, izvući nekakav poučak i pokušati nekakav na način koji je prilagođen i koji proizlazi iz znanja, prilagoditi budućnost tog našeg života u eri informatike koja je prešla sve moguće granice poimanja, bar mog osobno. Ma jasno, evo kad i sami govorite o tom resetiranju, zapravo taj napredak čovječanstva je očito doveo do razno raznih i ugrožavanja okoliša, klimatskih promjena i svega što očito pogoduje i razvoju virusa, i sami ste ovo nazvali jednim biološkim ratom, je li tako? To bi mogao biti scenarij za neki biološki rat. Da se dogodio biološki rat, to bi vjerojatno tako i završilo. Sad, zašto je u Italiji više, a kod nas manje? Dobro, virus je i znanstvenicima još prilično nepoznat. Da, ali način njegovog širenja je različit. Mislim da smo mi vrlo odgovorno nastupili, pristupili tomu da se dobro radi. U Italiji, Italija je taka jedna fluidna sredina, ležernije je to primila i puno je veća naseljenost, gustoća naseljenosti u sjevernoj Italiji nego kod nas, ali vidimo da taj virus preskrače granice i da nema kontrole. Evo, pa da, i vrlo brzo je zapravo, prvih dana su svi bili skoncentrirani samo na taj zdravstveni aspekt, ali vrlo brzo se shvatilo da će gospodarske posljedice isto biti jako, jako velike. Ne? Kratak period je bio potreban da dođemo i do ekonomije, odnosno gospodarstva. Da, ali smo na vrijeme shvatili, mislim da imamo odgovorne ljude koji se time mogu baviti, ali ja bi im, ako mogu, preporučio da ne budu previše podložni nekakvom pritisku iz Europske unije. I predsjednik Milanović je rekao da su države imaju različiti pristup prema tom problemu. Osim ovog medicinskog, bit će i gospodarski pristup različit. Mi moramo prvenstveno gledati ono što nama odgovara u ovom momentu. Dobro, vi ste već apelirali na donošenje državničkih odluka. Dakle, apsolutno. Očekujete li da će guverner Hrvatske narodne banke u idućim danima izaći s nekim mjerama? Ja ne očekujem. On to mora napraviti. On to mora učiniti. Da. Da, dobro, očito ćemo uskoro dočekati takve mjere, pogotovo ako će se virus nastaviti širiti. Sami ste rekli i ovom velikom skoku dakle cijene energenata, naftnih derivata. Evo još jedno pitanje pred kraj, samo da vas pitam. U konačnici možete procijeniti kolika bi cijena benzina mogla biti evo onom krajnjem korisniku nakon tog velikog skoka cijene energenata? S čime bismo se mogli suočiti? Nema granice. Ukoliko je dogodio se pad od 1,40% cijenama nafte, prema tome prvenstveno bi se moglo vratiti na početnu razinu, to je onda, znate, kad pada onda to lakše uzimamo. Međutim, naravno, sada nafta poraste opet 40%, opet će svi jako uzbuditi i nastaće. Niko neće, svi će povećavati opet cijene proizvoda, transporta i tako dalje. Niko neće smanjivati kao što bi sada trebali smanjivati. Ali onda kad to dosegne prvotnu ovu razinu od nekih 60 dolara po barelu, bojim se da bi moglo otići i više, jer ukoliko to potraje dulje, ulaganja u naftnu industriju koja su vrlo važna će se smanjiti i doći do manje proizvodnje i onda će se morati puno više ulagati ponovo da se proizvodnja poveća. Vraćam se na burzu koja je po meni jedan od glavnih uzročnika tih kriza u svijetu. Sad momentalno ona miruje, nije tako aktivna jer su svi pod dojmom koronavirusa, ali kad se to riješi ona će se ponovo oživiti i špekulacije će preuzeti opet svoju ulogu. Gospodine Štern, puno vam hvala na ovom razgovoru i bit će prilike da vas ponovno pozovemo. Hvala vam. Hvala puno.